bespredmetno je, dakle, pametnim ljudima, zdravim i racionalnim, ne treba se puno objašnjavati. Onim ostalima nema potrebe objašnjavati. Dakle, ovo što smo mi napravili, ne samo u nogometu, nego općenito hrvatski sportaši, dakle, opet ponavljam, bez njih u svijetu smo jako mali. S njima smo postali prepoznatljivi, oni su postali naš brend i svi trebamo osjećati ponos i emociju. Sve druge reprezentacije, sve druge zemlje gledaju s velikim respektom prema Hrvatskoj, isključivo zbog naših sportaža.